Ja sam Amira Mrđanović, predsjednica Udruženja oboljelih od multiple mieloma. Ovdje sam iz razloga što su izrazili želju da stvorimo tu jednu zajednički program Glasajmo za život i od samog početka svog djelovanja našeg udruženja koji sam registrovala 2016. godine, glavni cilj nam je bio da popravimo kvalitet života pacijenata i da stavimo lijekove na listu. Znači, cijela naša borba tokom ovog našeg djelovanja išla je u tom pravcu da osvijestimo odgovorne za stavljanje lijekova na listu u kojim se problemu nalazi svi naši pacijenti. Znači, to sam iskusila na vlastitom primjeru gdje ja sam porodica oboljelog, muž mi je obolio od multiple mieloma, znači izgubio je bitku 2015. gdje smo mi lutali ne znam nijakoj period da bismo samo dobili dijagnozu koju smo dobili u Turskoj, znači nismo je dobili u Bosni i Hercegovini. U Turskoj smo je dobili za 24 sata, a ovdje nije dobio recimo za 2 godine. Kada smo se vratili iz Turske, pomislili smo, eto sad ima dijagnozu, počet će uspješno liječenje i krenut ćemo u pravom pravcu. Tek tada smo shvatili kojim smo problemu, mi kao pacijenti, kao porodica oboljelih. Da sad ne dužim tu priču svoju, htjela sam da nastavim ovo naše djelovanje od 2016. njih do 8 godina. Susretali smo se sa raznim udruženjima i sa njihovim problemima i shvatili smo da mi maltene imamo svi iste probleme. Pacijenti nemaju lijekove i kvalitet života kompletne porodice je ugrožen. Tada smo stupili u jedan zajednički projekt sa gospodinom kolegom Hasmirom u projekat Pravo za lijek 2022. i sada u 2024. u ovaj projekat Glasajmo za život sa gospodinom Sejfićem na čelu, gdje se nadamo da ćemo u narednom periodu od 3,5 godine napraviti i ostvariti ove sve naše ciljeve koje smo sebi zadali. Mi nismo tu da upiremo prstom u nekoga da je nama neko kriv za ovo. Mi smo samo da popravimo dijalog između nas i odgovorni za stavljanje lijekova na listu. Znači zajednički dijalog i što češći i zdraviji dijalog da uputimo i da prikažemo problematiku pacijenata. Ja mogu dati samo jedan primjer kada sam ja ušla u ovu priču sa nabavkom lijekova. Znači 2013. do 2015. mi smo se borili sa multiple mielomom, znači čitava porodica se bori, ne samo oboljeli. Jedna ampula bortezomib je bila 3500 maraka u Mostaru recimo. Jedna ampula, znači za jedan ciklus trebaju 4 ampule, a treba 4 do 8 ciklusa samo za prvu liniju liječenja multiple mieloma. Pa vi onda izračunajte koliko košta jednu porodicu koja su naravno morala liječiti porukama i donacijama i na ne znam koji sve način. Ja smatram da država bi puno više uštedjela i puno više bi iskoristila ta sredstva koja mi ostavljamo susjednim državama, samim odlaskom preko granice i kupovanjem lijekova u drugim državama, da bi se uštedjelo i puno bi se više imalo da bi se izdvajalo za ove oboljeli. Imam još jedan primjer, recimo gdje smo mi tokom našeg djelovanja za multiple mielom nije bio registrovan jedan lijek tada kad sam 2016. Mi smo uspjeli svojim djelovanjem da registrujemo bortezomib, lenalidomid, to je prva linija liječenja, daratumab, recimo druga i treća, ali ti su lijekovi sada na toj nekoj bijoj listi koju finansira Fond solidarnosti. Znači oni nas opet vraćaju na početak gdje kad Fond solidarnosti nema dovoljno sredstava, opet pacijent nema lijek, bez obzira što je sada registrovan u BiH. I što sada više nije tako skup, prešao je u generiku, recimo tada je bila ampula jedna 3.500, sada je 75 eura u Hrvatskoj, a na bolničkom liječenju je nekih 25 maraka kada pacijent preko bolničkog liječenja dobija tu. Mi više ne možemo prihvatiti to opravdanje da Fond solidarnosti nema dovoljno sredstava, da se na glavnu esencijalnu listu stavi lijek bortezomib
i svi ostali lijekovi koji sada više nisu tako skupi i da se ne mogu opravdati više tim da Fond solidarnosti nema dovoljno sredstava. A znamo koja je to paralela između zašto Fond solidarnosti ne izdvaja dovoljno sredstava, zašto Fond solidarnosti ne dobija dovoljno sredstava da bi mogao izdvojiti za liječenje pacijenata. Ja sam ovdje htjela još da se zahvalim gospodinu Sejdiću što je našao tu ideju za ovaj projekat, da nas udruži u sve zajedno ovaj zajednički projekat. Mislim da bi zajedničkim snagama da možemo uspjeti i da u narednih 3,5 godine da ćemo već moći ubirati plodove našeg rada. Hvala vam svima što ste nas došli da podržite. Toliko od mene. Hvala vam.